Nastavljamo naše druženje. Sad ja bih sve dao da se mogu sjetiti. Toliko sam puta išao autocestom i nemam pojma gdje bi locirala našu Natašu. Nataša, ti na naplatnim kućicama, na grobnu. Pa to ja znam, pa jesmo, li, to jesmo li na pravom pa mjestu. Pa jasno ko dan. Dobro jutro, Nataša. Znate šta, Nataša vas zapravo vrlo slabo čuje jer on je prilično gust prometa, ali ono prvo pitanje sam čula, mi smo na Grobniku, na početku autocesta Rijeka-Zagreb, na dionici Oštrovica-Kikovica i nismo ovdje da bi vas izvijestili o problemima u prometu, sve je prohodno, treba malo paziti ipak na maglu između Delnica i Vrbovskog. Noć je isto ovdje na našem području protekla mirno, sve čini se malo i uspavano nakon ovih blagdana. Inače, danas u Rijeku dolazi ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić. Ona će sa Riječkim sveučilištem potpisati sporazum kako bi se naše Riječko sveučilište što više internacionaliziralo i zapravo surađivalo s ostalim svjetskim sveučilištima. A danas u 18.30 u bogoslovnom sjemeništu Ivana Pavla II. U Rijeci započinje program kanonizacije Papa Ivana Pavla II. Pod nazivom Rijeka za papu. Misa će se održati u sjemeničnoj kapelici Kraljice Apostola. Glazbeno će animirati Schola Cantorum Rijeka, Kut Fratelanca. A nakon mise započinje u 19.30 započinje izložba fotografija o boravku pape u Rijeci i to autora Nikole Kurtija i Miroslava Radića. Sve to organiziraju Riječka nadbiskupija, Akademsko katoličko društvo Jeronim i bogoslovno sjemenište Ivana Pavla II. Odlazimo malo u Opatiju i tamo ćemo najaviti treći festival nezavisnih kazališta. Sve započinje predstavom Plamen u izvedbi kazališta Planet Art i teatra Exit. Evo, toliko za sada odavde, sa naplatnih kućica. Da se ja vratim na početak, mi se ovdje nalazimo zapravo na putu smo prema Delnicama, da bismo upravo danas, na Dan planeta Zemlje, provjerili u kakvom su stanju Goranske šume nakon one ledene katastrofe. Za Dan planeta Zemlje naša Nataša otišla je provjeriti što se promijenilo. Evo, mi smo se vratili na mjesto događaja, ovdje smo u Goranskoj šumi, no ta Goranska šuma ne izgleda, nažalost, kao ne. Nekad pogledajte oko mene, sve su, nažalost, posljedice ledene kiše kad se dogodilo ono nevrijeme o kojem si prije govorio. Možda je najtužniji pogled bio upravo na Goranske šume koje su posve devastirane. Kakva je danas situacija zapravo, kakvi su razmjeri uopće štete, reći će nam gospodin Srećko Petranović iz Hrvatskih šuma, evo upravo na današnji Dan planeta Zemlje. Recite malo, kako je, znaju li se sada konačno kakva je šteta bila? Pa u svakom slučaju već saznanja imamo. Ono sve prvo što god se je događalo, moram reći da su to ipak bile procjene. Današnji dan kada eto imamo na terenu 70-ak diplomiranih inženjera iz cijelih hrvatskih šuma koji vrše doznaku obilježavanje tih stabala za sječu, imamo saznanja da ti razmjeri ipak nisu toliki. Znači, uništenih stabala bit će puno manje nego što je bile prve procjene. Najviše je stradala Bjelogorica, to vidimo i oko nas, jel tako? Da, u svakom slučaju Bjelogorica i to prvi debljinski razred od 10 do 30 cm, ta je jednostavno pukla i kao takva, evo, ona se mora posjeći, izvaditi van, kod te neće doći revitalizacije u obzir. Inače, sada moramo reći, provodi se u cijelom Gorskom kotaru sanacija. Što se dakle na terenima radi? Pa eto, kao što sam i rekao, obilježavanje stabala za doznaku trenutno vrši 70-ak diplomiranih inženjera s područja cijele Hrvatske. Isto tako na ispomoć u našu upravu došli su zglobni traktori, isto tako sa svih uprava koji su trenutno slobodni, evo, nama su dati na raspolaganje, a isto tako i znatan broj sjekača. Sve skupa 50-ak zglobnih traktora i preko 150 šumskih radnika sjekača sada radi na otklanjanju te elementarne nepogode. Kako se dakle šuma može obnoviti? Dva načina su, znamo, jel tako? Sigurno, šuma se obnavlja prirodno, to ćemo isto tako vidjeti, ali nakon sječe i izvlačenja drvnih sortimenata, isto tako na velikim i oštećenim površinama dolazi u obzir i umjetna obnova. Znači, sadnjom, sadnica,
vrsta koje su već na domaćem terenu koje će se moći saditi. Smreka, jela, bukva, javor. I to su sve veliki troškovi, pretpostavljamo, nadam te se, evo, europskoj pomoći, jel tako? Troškovi su u svakom slučaju veliki, puno sredstava rezervirali smo iz naših pričuva, preko OKFŠ-a je direkcija uspjela dodijeliti određena sredstva, ali evo, nadamo se i pomoći iz Europske unije. Evo, hvala vam lijepo, mi se također nadamo i europskoj pomoći, ali nadamo se i da će priroda učiniti svoje i da će naše Gordanske šume ponovno zaplistati. Nataša, hvala ti lijepa na evo, ovom javljanju. Nadamo se dobrome. Iako će godinama trebati da obnovimo Gorski kotar, ako svi budemo barem malo mogli pomoći, vjerujem da će ići nešto brže.